Iako je ovdje u zgradi vlade sastanak premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića sa radnicima Nikšićke željezare, to Šelik trajao tek nešto više od pola sata. Čini se da je dao rezultate. Premijer je rekao radnicima da će u najkraćem mogućem roku stupiti u kontakt s predstavnicima Tosijali Holdinga, turskim vlasnicima željezare, i da će ih pokušati uvjeriti da ne provode onu odluku prema kojoj bi od 1. septembra svih 229 radnika dobilo otkaz. Također, Abazović je radnicima dao garancije da će u vlasništvo željezare ući Elektroprivreda Crne Gore, i to na način da plasira svoje dionice na burzu, potom da te dionice otkupi država Crna Gora, a onda od toga kapitala da se uđe u vlasništvo željezare. Radnici kažu ukoliko uspije ovaj plan da 1.9. ne dobiju otkaz, da su spremni određeno razdoblje raditi i bez primanja i bez plaće, ukoliko bi to značilo da će se poslovanje željezare nastaviti i stabilizirati. Novi sastanak najavljen je za petak u podne, također ovdje u zgradi vlade. Na njemu bi osim premijera trebao biti i ministar financija, ali i predstavnici Elektroprivrede, od koje se očekuje da u skorom razdoblju uđe u vlasništvo Nikšićke željezare i da se na taj način završi agonija radnika.